Pa ja sam bila kod bake, a mama je bila u bolnici i onda mama je došla prije nego što sam ja došla od bake. Odnos braće i sestara jedan je od najvažnijih u životu. No kako pripremiti dijete na rođenje braca ili seke? Posjetili smo mamu Irenu netom prije poroda i pitali je kako teku pripreme za dolazak novog člana obitelji. Priprema se od početka, ono, kako sam ostala trudna, imala sam mučnine, pa ono, nisam ga više smjela dizat, morali smo nekak to objasniti. Rekli smo da u buši raste beba i to govoriš 9 mjeseci, mora biti spreman. Di beba? U trbuhu. A kako će se zvat beba? Tom. Kako daš pusu bebi? Nik sada ima 2 godine, još je malen, pa i priču treba prilagoditi njegovom uzrastu. Uvjetno rečeno, pripremu možemo uvrstiti informiranje djeteta o tome što će se dogoditi, o tome što je brat, sestra, čitanje slikovnica, stvaranje odnosa sa tom budućom osobom u obitelji u smislu da s njim razgovaramo o tome da će dobiti brata ili sestru, što misli kako će izgledati, do onog nekakvog zajedničkog iščekivanja koje i odrasli imaju, to se može podijeliti s djecom. Mažemo trbuh sa uljem, recimo, pa je tu uključen, pa stavi ruku, kao beba mu da pet iznutra, pa sluša suhom kao kaj beba ili beba kaj priča. Dobio je veliki krevet, a svoj kinderbed je prepustio kao braci, tako da. U psihologiji se smatra da je najveći rivalitet u dobi, kad dijete dobije brata ili sestru, u dobi između 1,5 i 3,5 godine. U tom razdoblju dijete najteže razumije da su se okolnosti za njega promijenile. Ono naravno na nekakvoj ovoj spoznajnoj razini može razumjeti dobio sam brata ili sestru, ali šta sve to nosi, koje sve to nosi izazove za to malo dijete, to dijete baš ne može razumjeti i zato mu treba pokazati puno razumijevanja. U pripremama na dolazak brace pomogla je i lutka. Oblačenje i uspavljivanje Niku su kroz igru približile situaciju u kojoj će se uskoro naći. Mamu koja je do sada bila samo njegova morat će dijeliti s još jednim malim stvorenjem. Dosta prijateljica ima dijete, ona sad u isto vrijeme kad i ja. Recimo jedna prijateljica ima blizance s kojima je ona praktički odrasla. Tako da je naviko da mama drži druge bebe i da ih čuva i nije mu to ono strani pojam. Tako da mislim da će biti ok. Bilo uzbudljivo već u bolnici. Nek je čekao ispred vrata, tamo Jadar me nazvao da zamolim tete da puste njega prvog. Kako si ljubio buraza? Češ pokazati? Bravo, Miško! A dolazio je svaki dan obavezno u posjetu. Tam smo se onda igrali, grlili, ljubili. Bilo je mamice, mamice, ideš i ti s nama doma. A mamica je morala ostati još par dana i onda je bilo dobro. Naš je mali Nik odlično prihvatio svog malog bracu. Uživa i pomaže u prematanju, a kad braco plače, Nik mu pusti glazbu. No ponekad i dijete s kojim se puno razgovaralo može imati problema s prihvaćanjem novog člana obitelji. Po rođenju drugog djeteta u obitelji može se desiti da dijete koje je bilo ranije rođeno pokazuje neke promjene u ponašanju. Što je mlađe, ono će to pokazati više na nekom tjelesnom planu, pa se može dogoditi da, na primjer, ima neke regresije u ponašanju, da se ponaša kao da je malo mlađe. Hoće spavati s mamom, hoće dudu, počne ponovo pokazivati neko ponašanje koje je već bilo preraslo, na primjer, odvikavanje od kahlice, pelene i slično. I starijoj će djeci biti teško, no treba pokazati razumijevanje za njihove osjećaje koji ponekad mogu biti ambivalentni. U većini slučajeva djeca se u prvih 8 mjeseci priviknu na novonastalu situaciju. A od tada pa kroz cijeli život očekuje ih puno lijepih trenutaka uz brata ili sestru.